Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Kako izaći iz prošlosti? Savjeti za oslobađanje od emocionalnog tereta. Prošlost je nešto što svi mi imamo i ona je sastavni dio našeg života. No ponekad se događaji iz prošlosti mogu duboko ukorijeniti u našem umu i srcu i postati emocionalni teret koji nas pritišće i ometa u življenju sadašnjosti i budućnosti. Možda vas obuzima osjećaj krivnje, srama, ljutnje, tuge ili straha zbog nečega što se dogodilo u prošlosti, a sve to može negativno da utiče na vaše raspoloženje, ponašanje i međuljudske odnose. Stoga, kako biste živjeli sretnije i ispunjenije, važno je naučiti kako izaći iz prošlosti i osloboditi se emocionalnog tereta koji vas opterećuje. U nastavku vam donosimo nekoliko savjeta koji vam mogu pomoći u tom procesu. Donosimo vam neke konkretne korake koje možete preduzeti kako biste izašli iz svoje prošlosti. Prvo što trebate uraditi jeste prihvatiti prošlost. Prvi i najvažniji korak u izlasku iz prošlosti je prihvatanje onoga što se dogodilo. Prihvatanje ne znači da se slažete sa svime što se dogodilo ili da morate zaboraviti na negativne aspekte prošlosti. To jednostavno znači da prihvatate činjenicu da se nešto dogodilo i da se to ne može promijeniti. Samo kada prihvatite prošlost, možete početi raditi na tome da je ostavite iza sebe. Drugi korak je oprostiti. Oprost je ključan korak u izlasku iz prošlosti. To ne znači da morate zaboraviti na ono što se dogodilo ili da morate zanemariti osjećaj boli i ljutnje. Oprost znači da odlučujete da više nećete držati negativne emocije prema onima koji su vas povrijedili i da se odlučujete nastaviti dalje, ali ovoga puta bez njih. Treći korak je da pokušate sve to razumjeti. Ponekad nam može biti teško prihvatiti nešto što se dogodilo u prošlosti, jer ne razumijemo zašto se to dogodilo ili šta je uzrokovalo da se to dogodi. Pokušajte razumjeti razloge i okolnosti koje su dovele do tog događaja. Razumijevanje može pomoći u prihvatanju i prevladavanju događaja. Sljedeći korak je da trebate da se fokusirate na sadašnjost ili budućnost. Fokusirajte se na sadašnjost i budućnost, jer to je ključno za izlazak iz prošlosti. Ako se stalno vraćate u prošlost, nećete moći živjeti sadašnjost, a nećete moći ni planirati budućnost. Postavite sebi ciljeve i fokusirajte se na ono što želite postići u budućnosti. Sljedeći korak. Potražite pomoć ako vam je potrebna. Ako se borite sa izlaskom iz prošlosti ili vas prošlost i dalje muči, potražite pomoć stručnjaka. Naprimjer, psihološka podrška, poput savjetovanja ili terapije, može vam pomoći u procesu izlaska iz prošlosti i prevladavanju negativnih osjećaja. Ono što je ključno da zapamtite, da proces izlaska iz prošlosti nije lagan, ali je i ključan za vaše emocionalno zdravlje i sreću u budućnosti. Potrebno je vremena, truda i samodiscipline da bi se izgradila nova perspektiva i nova veza sa sobom. Stoga, budite strpljivi i vjerujte u sebe. Autor Alma Gajević, Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam! Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.